Zavičajno ekološko društvo Zaprešić obilježili 20 godina rada. Iza njih brojne tribine, radionice i rad na čistoći okoliša. Završen 8. demo festival. Pobjedili Vukovarci, Das Reić. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Članovi i prijatelji Zavičajnog ekološkog društva Zaprešić obilježili su 20 godina društva. U zadnja dva desetljeća trudili su se očuvati kulturnu baštinu našeg kraja i zaštitu okoliša. Stvari su se danas pomalo promijenile, pa tako društvo nastoji privući što više mladih i aktivnih članova. Tako je jedan od mlađih članova Zavičajnog ekološkog društva njihov potpredsjednik Lovro Benčević, koji rad s mladima ističe kao jednu od glavnih zadaća društva. No kako privući mlade ljude da ih sami čuvaju običaje i okoliš? Već nekoliko godina održavamo radionice i edukativne radionice na kojima učimo mlade vezilje, pa mlade kajkavštinu i ove sve ostale stvari koje na taj način očuvaju naš kraj, našu kulturu i sve ono što je nama bitno kao Zavičajnom ekološkom društvu. A osim već navedenog, takve radionice trebale bi biti sadržajne i besplatne, kaže potpredsjednik. Ove godine smo djecu vodili gledati Salajeve lampice u Čazmu, bilo im je super, bilo im je stvarno krasno. Tako da, trudimo se približiti se ovoj jako, jako mladoj, maloj populaciji, kako bi ja rekao, jer takvim ljudima treba ih naučiti da to sve skupa kvalitetno funkcionira i da se očuva ta naša tradicija. Kao jedan od najvećih ekoloških problema u gradu, članovi Zavičajnog ekološkog društva smatraju Zaprešićko smetlište, a kao malo manji problem raširenost ambrozije, na kojem intenzivno rade zadnjih 10 godina, pa su vidljivi i rezultati. Posebno smo ponosni na zaštitu grada Zaprešića od ambrozije, gdje našim evo sada 10-godišnjim radom se može osjetno vidjeti da količina ambrozije u našem kraju je smanjena. I to je definitivno tako. No teško je izraziti prednost ekologije u urbanom području, kaže Lovro. Teško je očekivati da se s povećanjem brojem stanovnika povisuje i očuvanje okoliša. No upravo je na tome bitno raditi da bi Zaprešić i dalje bio čist i ugodan grad. Možemo kontrolirati da to sve skupa je pod kontrolom, da poštujemo ekološke standarde, da imamo sve ono što da zaštita okoliša i ministarstva i fondovi traže, da bi mogli kvalitetno i dobro živjeti i imati kvalitetu života onako kako zaslužujemo. Proslavi 20. rođendana Zavičajnog ekološkog društva pridružili su se i predstavnici gradskih vlasti, kulturno-umjetnička društva i brojni prijatelji. Veliko finale 8. demo festivala održano je na zagrebačkoj adresi i to zbog malog interesa za prešćana za alternativnom scenom, ali i zbog nedostatka adekvatnog prostora. No bio je ovo žanrovski najraznovrsniji demo fest do sada, a shodno tome pobijedili su indie rockeri iz Vukovara. Da sreć! Ono što se tako često ne događa u Zaprešiću uspjelo je u Zagrebu, pa je posjećenost finalne večeri bila i više nego odlična. Problem je normalno i prostor i ne znam, nekakva klima tamo nešto mi neštima. Toliko sam zaljubljen u taj grad i tu cijelu ekipu, ali eto, nešto nam ne ide tamo. No posjećenost nema preveliki utjecaj na pobjednike festivala, a to su ovaj put indie rockeri Das Reić. Oni su se ove godine svrstali među izvođače koji nisu izričito bili hard rock i zadovoljni su reakcijama publike. Kažu da je teško opisati njihov stil glazbe, no možda su upravo zbog kombinacije roka i elektronske glazbe dobili titulu najboljih. Super je bilo večera, super je svirka, mi smo zadovoljni što smo svirali, prepun je klub, super je, super. A pobjednici festivala nisu se svidjeli samo žiriju i publici, već i drugim izvođačima. Tako su dečki i sa Malog Lošinja, zanimljivog imena Svinjsko korito, zainteresirani za suradnju s Vukovarcima, no i jedni i drugi se žale na loše stanje scene u svojim gradovima. Nam bude malo bolje u ovoj našoj državi, onda se možda mogu i koncerti malo češće raditi između i tako povezivati neke relacije. Za sada smo svi u minusu. Dečki sa Lošinja svoj stil opisuju kao knap rock. Što je to zapravo ne znaju objasniti, no knap rock sviraju već godinama. Pa evo takav da uvijek neko od nas dođe u zadnji čas, ali na kraju se uvijek sve posloži. Zato se zove knap rock. Nismo se mi još definirali stilski, žanrovski, to je nebitno. Bitna je dobra pjesma, ako se uspije napraviti, mi ćemo je svirati.
to je to. No članovi benda Head Crusher točno znaju što sviraju. Njihov stil je heavy metal, a sviraju već 6 godina i to samo vlastite pjesme. Dolaze iz Ivanjske kraj Bjelovara, a ni tamo scena nije baš razvijena, žale se. Ali zato cijene svaku priliku za nastup. A definitivno da, znači da mladi bendovi koji znači nemaju mogućnosti da snime album ili tako nešto, nemaju love, trebali bi, znači da postoje ljudi koji bi njih promovirali onak. Konstantno, ne žak hodeka tako dalje, ali uglavnom, htio sam reći da bi trebalo to postojati u svakom slučaju. Mladi izvođači očito imaju potrebu predstaviti se publici u bilo kojem broju. Nitko nije zadovoljan stanjem alternativne scene, no slažu se i u tome da je bitna dobra svirka, zabava i međusobna suradnja. Policija bilježi nekoliko prometnih nesreća na zaprešićkom području. Za jučerašnji dan bilježimo 3 prometne nesreće sa materijalnom štetom i to prvo u Zaprešiću koja se dogodila između 3 osobna automobila, a drugo u mjestu Donja Pušća gdje je došlo do slijetanja osobnog automobila sa kolnika te oštećenja dvojične ograde i metalne rešetke otvora za ventilaciju na trafostanici. Treća prometna nesreća dogodila se u mjestu Prigorje Brdovečko gdje je došlo do slijetanja osobnog automobila van kolnika, a kojim je upravljala nepoznata osoba. Na mjestima događaja od strane policijskih službenika obavljeni su očevidi. Eto, to bi bilo sve od događaja za protekla 24 sata iz policijske postaje Zaprešić. Julijana Matanović sutra će predstaviti svoju knjigu I na početku i na kraju Biješe kava. Druženje s književnicom i koncert Sare Renar počet će u 18.30 u gradskoj knjižnici Ante Kovačić. I bilo bi to sve za danas. Hvala vam na pažnji i gledajte nas I sutra u isto vrijeme. Doviđenja!